deklaracije o unapređenju odnosa i rešavanju otvorenih pitanja između Republike Srbije i Republike Hrvatske. Deklaraciju će potpisati predsednik vlade Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, i predsednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović. Zamolit ću vas da potpišete. Celog procesa i nečega što smo imali ranije, to
što mislim da smo i danas suštinski razgovarali i što ti razgovori nisu bili slatki na malo, nismo pričali o tome kako i na koji način ćemo da izgledamo pred svojim biračima, pošto i jedni i drugi imamo još 3, 4, 5 godina, ne znam koliko već, do kraja mandata, već smo se bavili suštinskim i strateškim stvarima i tim, gospođe Grabar Kitarović, sa dvojicom Mata, Granićem i Radilićem i naš tim iz Vlade Srbije, mislim da će uspešno i umešno sarađivati u popravljanju naših odnosa. Mislimo da su ti odnosi kičma za dobre odnose u celom regionu, ali značajni i za, rekao bih, odnos prema Evropskoj uniji i Hrvatske i Srbije, ali pre svega je to važno zbog ljudi koji žive u Srbiji i Hrvatske. Mi smo ovo radili potpuno sami, bez bilo čijeg naloga, bez bilo čijeg pritiska i to dovoljno govori da su i Srbi i Hrvati kako napredovali da dobro razumeju šta su njihovi interesi, a ne da neko drugi može morao da rade i čine ono što je njihovom interesu. Još jedan put želim da se zahvalim predsednici Grabar Kitarović, sigurno sam da ćemo imati još mnogo nelakih razgovora, ali razgovore koji će donositi konkretna rešenja i koji će donositi boljitak u odnosima između Srbije i Hrvatske, dve najveće zemlje na Zapadnom Balkanu, ali ne samo u odnosima između dve naše zemalje, već i u odnosima između Srba i Hrvata koji su značajni i za Srbiju i za Hrvatsku, ali koji nisu beznačajni i za neke druge zemlje regiona. Još jedan put veliko hvala. Hvala predsjedniče, predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Izvolite. Hvala vam lijepa, poštovani gospodine predsjedniče Vlade Republike Srbije, Vučić, poštovane dame i gospodo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam i posebno zahvaljujem gospodinu Vučiću na domaćinstvu ovdje u Subotici danas poslije podne. Današnji radni dan, današnje susrete planirali smo nekoliko mjeseci, jer smo doista željeli održati vrlo sadržajne susrete koji će uroditi konkretnim i učinkovitim koracima prema budućnosti u smislu rješavanja pitanja koje opterećuju naše međudržavne odnose već jedan dulji niz godina, ali kako bismo se prije svega usredotočili i upoznali na licu mjesta u Dalju, u Hrvatskoj, u Davankutu, u Srbiji, ovdje u Subotici, s problemima, izazovima s kojima se susreću srpska zajednica u Hrvatskoj i Hrvatska u Srbiji, ali naravno i s prilikama koje stoje ispred nas kako bismo mogli iskoristiti međudržavnu suradnju, ali vjerujem i fondove Europske unije i sredstva koja su nam na raspolaganju. Kao što je rekao predsjednik Vlade, doista ovaj susret nije proizašao iz toga što je to neko od nas tražio, nego zato što smo mi tako odlučili i zato što se i kroz ovu deklaraciju koju smo potpisali obvezujemo i osobno učiniti sve što je u našoj moći kako bismo konačno krenuli ka konkretnom rješavanju otvorenih pitanja i kako bismo se mogli okrenuti ka budućnosti odnosa. Već godinama držim da u okviru rješavanja tih otvorenih pitanja nije učinjeno puno, odnosno učinjeno je vrlo malo i zbog toga je i ovo što se danas događa, razgovori koje smo vodili, ta supstansa, taj sadržaj tih razgovora i sadržaj ovoga posjeta iznimno bitan. Zahvaljujem predsjedniku Vlade Srbije što se već na današnjem susretu s predstavnicima Hrvata ovdje u Srbiji obvezao učiniti vrlo konkretne korake ka rješavanju mnogih od pitanja koji ih opterećuju, posebno kad je riječ o njihovom životnom standardu i naravno njegovanju vlastite kulture, jezika, samobitnosti i obrazovanja. A vjerujem da smo do sada imali problema kako ovdje u Srbiji, tako i Srbiji u Hrvatskoj, jednim dijelom i zbog nedostatka komunikacije. I zato doista pozdravljam i sa svoje strane ovu izravnu komunikaciju između predsjednika Vlade Srbije s Hrvatima u Srbiji. Kada je riječ o srpskoj zajednici u Hrvatskoj, prije svega moram reći da naravno svi mi u Hrvatskoj želimo bolji život. Još je previše problema u našem gospodarstvu, u našem socijalnom sustavu, u mirovinskom sustavu,
koji opterećuju sve građane Hrvatske i naravno svima nam je zajednički cilj zadržati ljude, posebno mlade ljude, da ne napuštaju Hrvatsku, a nažalost odlaze, kao što to često kažem, puni autobusi svakoga dana. Ali isto tako razumijem i specifična pitanja koja opterećuju posebno srpsku zajednicu, srpsku manjinu u Republici Hrvatskoj i osobno se obvezujem da ću doista činiti sve kako bismo promicali ne samo kulturu dijaloga, suživota i međusobnog uvažavanja u Hrvatskoj, već i upravo da, kako bismo i na lokalnim razinama rješavali vrlo konkretna pitanja, vrlo konkretne probleme s kojima se ljudi svakodnevno suočavaju, a koji njima život znači. Još jednom hvala vam svima na dolasku, gospodine predsjedniče Vlade, zahvaljujem na suradnji. Hvala predsjednice. Izvolite, kolege, imamo pitanja? Da. Izvolite. Samo sad čekajte mikrofon, molim vas. Evo. Mikrofon, izvinite, kolege, imamo mikrofon. Izvolite. Tihomir Konačić iz Novog Lista, imam jedno tisto pitanje za predsjednicu Republike i za predsjednika Vlade. Ovo je deklaracija, dakle nije ni sporazum, ni ugovor. Imali smo u prošlosti sporazuma, recimo iz 2004. koji nikad nisu do kraja realizirani, još je otvoreni. Ako namjeravate ovu deklaraciju koja je vrlo zamašna i vrlo ozbiljnim temama se bavi, zapravo može otvoriti, što je najvažnije. Kao sukreatorica hrvatske vanjske politike svakako se obvezujem učiniti vrlo konkretne korake u radu s Vladom Republike Hrvatske, posebno iz Ministarstva vanjskih poslova, kako bismo pokrenuli rješavanje ovih pitanja. Prije svega Hrvatska sa svoje strane mora imenovati i članove raznih mješovitih komisija po raznim točkama sporazuma koji su do sada potpisani, posebno kad je riječ o rješavanju graničnog pitanja, ali naravno i o pitanjima položaja manjina i drugim elementima deklaracije. Naravno, ono što mi je isto iznimno bitno i osobno i s čime se susrećem gotovo svakodnevno u razgovorima s ljudima u Hrvatskoj jest i potraga za nestalima. Mislim da je riječ puno o političkoj dobroj volji da se to pitanje riješi, da se zaokruži humanitarno pitanje. Naše obitelji iz Hrvatske i sa srpske strane imaju pravo na da se zatvori taj dio prošlosti i da se doista okrenemo u budućnosti. Ako mi dozvolite, ja mislim da je veoma važno, a ovdje su predstavnici hrvatske manjine u Srbiji i oni znaju jednu stvar i da budem sasvim otvoren prema vama, mislim da niko od njih nije glasao za listu koju sam ja vodio. Ali oni također znaju tu stvar, a to je da ako nešto obećamo i ako konkretno kažemo da ćemo to da uradimo. Jer posle mnogo velikih obećanja i mnogo lepih reči, a nisam ni približno šarmantan i fin kao mnogi drugi, nikad ništa nije bilo. A ja sam danas već, dok smo mi dolazili sa predsjednicom, pošto sam nekoliko minuta morao da dođem ranije da sačekam naše goste, već sam razgovarao sa budućim gradonačelnikom Subotice, u četvrtak mislim da treba da bude izabran. On je odmah dobio zadatak da asfaltira ulice, dve glavne ulice u Donjem Tavankutu. Također sam razgovarao sa Igorom Mirovićem koji će odmah u pokrajinski budžet morati da izdvoji sredstva za hrvatsku reč, ako nisam pogrešio s ovim. Tako se zove. Dakle, hrvatsku reč, to su konkretne stvari koje smo odmah napravili u jednom danu. Imam još tri stvari koje sam obećao da ćemo da rešimo u najkraćem roku i nekoliko stvari koje završavamo u roku od godinu dana. Zašto sam ovo rekao? Zašto je danas u danu kada smo, naravno to je obaveza nas i mene kao predsjednika Vlade, da svi građani Republike Srbije mogu da se osjećaju kao njeni građani i da svi vide da imamo jednak tretman i jednak odnos prema njima. Ali danas smo čuli od Srba u Dalju da oni traže od nas, jer oni imaju dobro saradnju i druže se sa Hrvatima iz Srbije, da oni traže od nas da mi ispunimo sve što je potrebno kako bi oni mogli to da traže u Republici Hrvatskoj i kako bi mogli da se osjećaju svoje na svome, baš kao što se nadaju da bi Hrvati ovdje u Srbiji na takav način mogli da se osjećaju. Tako da, mnogo toga konkretno smo predvidjeli i uveren sam da će to da da rezultate. Naravno, politička volja je najvažnija. S naše strane ta politička volja je apsolutna. Uvereni smo ne samo u dobre namere, već i u mogućnosti i sposobnosti predsjednice Gabar Pitarović. I rezultate ćete da vidite već za mjesec dana. Ne moraju to da bude spektakularni rezultati. Ne kažem da će Hrvate da počnu da obožavaju Srbe. Ne kažem da će Srbi da mnogo vole Hrvate. Ne kažem da oko 5. augusta neće biti bezbroj problema u različitim izjavama i u različitim emocijama.
niti će to moći da prođe ni za 5, ni za 10 godina, ali sve što konkretno uradimo, jednu ulicu, jedan put, jedan udžbenik, jednu knjigu, jednu sliku, jer ovdje imate takozvano slamarsko slikarstvo koje je divno, dakle što god da uradimo zajednički, to je veliki pomak i ja mislim da je to konkretan pomak i mislim da su to dobri rezultati. Hvala, predsjedniče. Izvolite sledeće pitanje, kolega iz N1. Moje kolega iz N1. Treće pitanje je za oboje, i za predsjednicu i za premijera. U slučaju da se ova otvorena pitanja između Srbije i Hrvatske ne reše u dogledno vreme, da li bi ona mogla da eventualno dovede do nove blokade od strane Hrvatske i pregovorima sa Evropskom unijom? Naravno, ova se pitanja neće riješiti preko noći i neka će se rješavati brže nego drugo, ali ja vjerujem da su Hrvatska i Srbija dovoljno sposobne i zrele i da doista imamo političku volju kako bismo bilateralna pitanja tretirali kao takva i rješavali ih u međusobnim odnosima. Za neka od njih, ukoliko to u nekoj doglednoj budućnosti ne bude bilo moguće kroz dvostrano, odnosno bilateralno rješavanje, onda svakako putem međunarodnih pravosudnih tijela. Što se tiče Republike Hrvatske, nama doista nije nikakva namjera blokirati Srbiju na putu u članstvo Europske unije. Uvijek smo to isticali, ističemo i dalje. Hrvatska doista želi vidjeti Srbiju kao članicu Europske unije. Želimo vidjeti zapravo sve države ovdje na prostoru jugoistoka Europe kao članice Europske unije, jer vjerujemo da je to doista preduvjet za trajni mir, stabilnost, sigurnost i prosperitet ovog dijela Europe. I naravno, kod ispunjavanja kriterija inzistirat ćemo na njihovom ispunjavanju, ali se nadam da ćemo i u budućnosti o bilo kakvim pitanjima koja bi se mogla pojaviti u okviru pregovora, neću reći kao prepreka, ali svakako kao pitanje koje treba riješiti, vjerujem da možemo smoći snage da sjednemo i da porazgovaramo bilateralno i da se dogovorimo o nekim mjerilima ili prijelaznim mjerilima ili jednostavno da raščistimo bilo kakve nedoumice prije nego što postane europski problem. Jer i Hrvatska, a vjerujem i Srbija u budućnosti žele se ponašati kao konstruktivne članice Europske unije koje pridonose dogovoru i konsenzusu koje ne unose neke dodatne probleme u okviru unije, već što više koje pridonose rješavanju zajedničkih problema. I zato vjerujem da se u ovakve situacije u kojima smo se nalazili proteklih tjedana i mjeseci neće ponavljati. Hvala. Ja sam danas u dalje primetio i to Rankotu, mislim da to i predsjednica Dobar Kitarović primetila. Videli smo ljude, iako ćemo da kažemo da je u dalju od onih koji su nas čekali, bilo više Srba, sasvim sigurno je bilo značajno više Hrvata, među ljudima koji su nas dočekali u Tavankutu. I kod jednih i kod drugih primetili smo istu stvar, verovatno i vi. Oni su se rukovali sa oboma. I jednako su želili dobre odnose između Srba i Hrvata, između Srbije i Hrvatske. I to su želili ne zato što im to neko traži iz Europske unije, ili zato što je to nekom trećem sa strane potrebno. Ljudi, Srbi u Hrvatskoj se osjećaju mnogo bolje kada imamo dobre odnose, kao što se Hrvati ovdje osjećaju mnogo bolje kada imamo dobre odnose. Ja mislim da je to važno pre svega zbog nas, da je to važno zbog saradnje naših dvije država, da je to važno zbog naše i onako velike trgovinske razmjene za koje mislimo da može da bude još mnogo veća. Govorila je predsjednica Dobar Kitarović i preko granične saradnje. Mnogi programe možemo zajednički da dobijemo. Mislim da smo neke šanse u prošlosti propustili, gdje smo mogli zajednički da zahtjevamo, tražimo i molimo i evropski novac, novac iz evropskih fondova, ali prosto politički razlozi su bili takvi da to nije moglo da se provede u delo. Mislim da mnogo toga na racionalnim, razumnim osnovama emocije promeniti nećemo ni za mjesec, ni za godinu, ni za dve, ali mislim da će ljudi sve racionalnije prilaziti našim odnosima, što je dobro za naše dve zemlje. Što se tiče evropskog puta Srbije, super, hvala vam. Ja to danas nisam ni pomenuo u razgovoru, da budem sasvim iskren. Nije ni gospođa Dragana Kitarović, zato što mislim da kad rješavamo naše probleme koji su duboki, koji su ozbiljni, gde sami znamo šta će se u dušama i srcima ljudi i glavama ljudi dešavati za samo
dva meseca, dakle, i kako to izgleda već godinama i decenijama. Mislim da kada to počnemo da rešavamo, da ćemo i po tom pitanju o spoljno-političkih pozicija jedne i druge mnogo bolje da razumemo i da sam uveren da ćemo u budućnosti imati hrvatsku pomoć kao što će Hrvatska imati našu pomoć. Hvala. Sljedeće pitanje, RTL, izvolite. Dinkovać, RTL televizija Hrvatska, imam pitanje za predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. U nekoliko ste već navrata i sami isticali kako je pitanje Hrvata u Vojvodini od iznimne važnosti. Što je ono što imam ste danas, dakle, najzadovoljniji upravo kada je riječ o poboljšanju života Hrvata u Vojvodini i koje su to konkretne mjere koje će se dogoditi nakon današnjeg susreta? Hvala vam lijepa. Evo, iznimno sam zadovoljna prije svega što je uspostavljena ta izravna komunikacija između predsjednika Vlade Republike Srbije i Hrvata u Vojvodini i što sam danas svjedočila situaciji kad je predsjednik Vlade rekao, evo, zovite me u bilo kojem trenutku kad imate problem, sjećemo, razgovarat ćemo o tome i iznaći rješenje. I neka vrlo konkretna rješenja koja je spominjao predsjednik Vlade prije svega se odnose na financiranje ne samo udruga i tiskovina, odnosno hrvatskih medija ovdje u Vojvodini, nego uopće na uvjete života, dakle na asfaltiranje cesta, na rješavanju tih životnih pitanja Hrvata ovdje. I ja vjerujem da kroz taj međusobni dijalog i razumijevanje stajališta jedne i druge strane, a vjerujem i da ovaj naš današnji susret će potaknuti i daljnje susrete ljudi i s jedne i s druge strane granice, kao i međusobno ovdje u Srbiji i u Hrvatskoj. Mislim da je ovo doista iskorak koji će postaviti temelje za bilo čvršću komunikaciju i razgovor koji je preduvjet rješavanja bilo kakvih problema. Hvala. I posljednje pitanje, Radio Subotica, izvolite. Imre Tof, Radio Subotica. S provođenjem zakona iz 2014. godine koji nalaže obaveznu privatizaciju svih lokalnih medija, mnoge radiostanice su se ugasile u posljednje vreme, a ta sudbina čeka i Radio Suboticu u nedostatku zainteresovanog investitora. A Radio Subotica pravi emisije na četiri jezika, između ostalog je jedina radiostanica u Srbiji koja izveštava Hrvate u Vojvodini svakodnevno na njihovom maternjem jeziku. Da li je u planu izmena ovog zakona informisanja koje ima evidentne negativne posljedice i za druge nacionalne manjine i da li je moguće da će imati podršku Republike Hrvatske? Naravno, ovo je pitanje za Srbiju, pa gospodin Vučić vjerujem da će odgovoriti. Jedino što mogu reći da se sve strane, naravno, Republika Hrvatska isto njeguje izvješćivanje tiskovine i medije na manjinskim jezicima. Vjerujem da to možemo učiniti i više, a uvijek postoje mogućnosti izvješćivanja i kroz primjerice u Hrvatskoj i Hrvatsku televiziju ili Hrvatski radio koji se čuje na cijelom prostoru Republike Hrvatske, ali evo, vjerujem da će i Srbija iznaći odgovarajuća rješenja da sve manjine, uključujući hrvatsku manjinu, mogu nastaviti njegovati svoju hrvatsku riječ. Osobno sam zadovoljan zbog činjenice što Srbi, odnosno srpski mediji, nisu bili zainteresovani naročito za postavljanje pitanja koje bi politički meni odgovarala, ali govorili smo naravno o položaju srpske manjine koja je veća u Hrvatskoj nego Hrvatskoj u Srbiji i o tome sam siguran da će gospođa Grabar-Kitarović da vodi računa o budućnosti jer je to danas na najljubazniji način pokazala. Što se tiče nas, ja sam nas razgovarao sa predstavnicima hrvatske zajednice koji su bili ili još zaposleni na Radio Subotici. Ja nisam za to da ekonomski podržavamo nešto što ekonomski što ne može da opstane, već je bolje ako država treba da izdvoji novac, bolje da ga izdvoji i da plati zakup termina. I također sam rekao da ću da sagledam te mogućnosti, nego da izdržavamo nešto što je apsolutno nemoguće ekonomski da opstane. Ono što je važno, to je da Hrvati mogu na svom jeziku da budu informisani, da mogu svoje kulturne, tradicionalne svetkovine da prenose, da obaveštavaju svoje građane na svemu tome. Ja mislim da je to veoma važno i zato ćemo gledati da pronađemo načina kako da to rešimo i preko lokalnih medija u Subotici. Inače, taj zakon koji smo donali je zakon koji smo donali u saglasju sa Evropskom komisijom i Venecijanskim komitetom. Dakle, oni su tražili da se provede privatizacija, mi smo smatrali da je to ekonomski dobro i važno, a
Naravno, pokušat ćemo da na svaki drugi način, a to je potrebno i direktno novcem i iz pokrajinskog i iz lokalnog, pa i iz republičkog budžeta, da obezbedimo garancije za i učenje jezika, ali i informisanje na jeziku svake nacionalne manjine, razume se i hrvatske nacionalne manjine, jer mislim da tu nema nikakvog spora. Ispravno sam po tom pitanju sa predstavnicima hrvatske manjine da razgovaram svaki put i svakoga dana. Istovremeno, mislim da je ovo veoma, veoma važan susret i još jedan put hoću da se zahvalim i gospođi Grabar Kitarović i njenom timu, a na nama je da pokažemo da li ćemo konkretno to moći da uradimo. Ja vam kažem, već za mjesec dana pitajte predstavnike hrvatske zajednice ovdje da li su makar neki pomak videli. Ja vam kažem, reći će vam, nije idealno, nije sjajno, ali je nešto urađeno. Ja mislim da je to veliki korak u napred u odnosu na ono što smo imali ranije, gdje je slika bila divna, svi uvijek nasmijani i veseli, a preko sutra se niko ne sjeća ni o čemu se pričamo.